Draga crkvo, ja vas pozivam da ustanemo na svoje noge i da usmjerimo svoj pogled prema Gospodinu ovoga jutra, koji je velik i divan i pun dostojan slave i hvale. Gospodine naš, ti koji si pun svetosti i milosti, dolazimo ti ovog jutra zato što znamo da si Bog pun slave, pun dostojanstva i pun svetosti. Moćni duše sveti, ja te molim da zapušeš sa sve četiri strane svijeta i da nas pohodiš ovo jutro. Bože, ovog jutra tražimo tvoj doticaj, ovo jutro tražimo da nas ti dotakneš. Molimo te da ovog jutra siđeš među nas ovdje, Gospodine, i da tvoja ruka sveta bude među nama, da bude nad nama. Bože, ja te molim za svakog pojedinca da bude dotaknut. Ja te molim za svako tvoje dijete koje je u potrebi da bude dotaknuto i da bude osnaženo. Oče, ja te molim za sve one koji se muče s nekim stvarima, da Gospodine budu oslobođeni. Oče, ovog jutra te molim da one duše koje te ne poznaju, da te upoznaju. Ja te molim da oni koji već dugo, dugo nisu osjetili tvoj dodir, da budu dotaknuti od tebe. Sveti Bože, dođi među nas. Velik si u svojim nastojanjima, velik si u svojoj strpljivosti, velik si u svojoj slavi, velik si u svojoj ljubavi i ovo jutro te molimo, pohodi crkvu u Osijeku. Pohodi ovu crkvu, zapuši Gospodine i neka tvoje probuđenje siđe nad ovu zajednicu ovog jutra. Podigni nas u svojoj slavi, podigni nas da vidimo tebe, da su naše oči usmjerene prema nebu, prema prijestolju, prema janjetu, prema lavu iz Judina plemena, prema onome koji je pobjedio smrt, prema onome koji je ustao iz mrtvih. Slavimo te ovog jutra, Bože, dostojan si svega slavljenja. Odaj da te danas sva ova usta slave, glasno, Gospodine, iz svoga srca. Pohodi nas, duše, trebamo te, pohodi nas, slavimo te, neka ime tvoje uzvišeno, velik si Gospod, slavim te Isuse. Draga crkva, zapjevajmo ovu pjesmu iz svojih srca, našem Gospodinu, aleluja, slavimo te Oče. Thank you.
će nastaviti svirati još ovu pjesmu. Pjevat ćemo još jednom refren. Ja ću vam pročitati nešto iz Otkrivenja. Potom u desnici onoga koji je sjedio na prijestolju opazi knjigu ispisanu iznutra i izvana i zapečaćenu sa 7 pečata. I opazi silna anđela gdje jakim glasom viče: ko je kadar otvoriti knjigu i da razlomi njezine pečate? Ali nitko ni u nebu ni na zemlji ni pod zemljom nije mogao otvoriti knjige, niti je čitati. Ivan kaže: ja sam gorko plakao što se nitko ne nađe kadar, niti da otvori knjigu, niti da je čita. Tada mi jedan od staraca reče: nemoj plakati. Pobjedio je lav iz Judina plemena, Davidov izdanak, tako da može otvoriti knjigu i njezinih 7 pečata. Tada opazih između prijestolja s 4 bićima između staraca janje gdje stoji kao zaklano. Imalo je 7 rogova i 7 očiju, to je 7 duhova Božih poslanih po svoj zemlji. I janje se primaknu da uzme knjigu iz desnice onoga koji sjedi na prijestolju. Te kad uze knjigu, 4 bića padoše pred janjetom zajedno sa 24 starca, od kojih je svaki držao citru i zlatne čaše pune kada, a to su molitve svetih. I pjevali su novu pjesmu:
Kadar si da uzmeš knjigu i da otvoriš njezine pečata, jer si bio zaklan i svojom krvi iskupio Bogu ljude od svakog plemena, jezika, puka i naroda i učinio ih za našega Boga kraljevstvom svećenika i oni će kraljevati na zemlji. I čuh sva stvorenja na nebu, na zemlji, pod zemljom i na moru sa svim bićima što se u njima nalazi gdje govore, onomu koji sjedi na prijestolju i janjetu, hvala, čast, slava i vlast u vijeke vjekova. I četiri bića odgovoriše, amen, starci padoše i pokloniše se. Uzdižemo Tvoje ime, Gospode. On je pobjedio smrt. Janje Božje, podignite svoje ruke, podignite svoje glasove. Uzdižemo Tvoje ime, Gospode, i zapjevajte kao jedan ovog jutra. Slavimo Te, Isus. Crkva Božja, možete sjesti na svoje mjesto. Isus je predivan. On je moćan da spasi svakog grešnika. Amen. Ovog jutra nemamo bilo koga ovdje. Ovog jutra sa nama je Gospodar svega, Kralj svega, On koji je sve prisutan, ovdje je među nama. I nemojmo zaboraviti vrijeme njegovog i pohođenja ovog jutra. Obratimo svoj pogled prema njemu, stavimo svoju ruku, njegovu ruku i pustimo da nas on vodi ovoga jutra, da nam on govori ovoga jutra. Ja ću vam pročitati tekst danas iz prve poslanice Timoteju. I nakon toga ćemo blagovati Gospodnju večeru. Blagovat ćemo kruh i blagovat ćemo vino na spomen onoga što je Krist učinio za nas. Čitam iz prvog poglavlja od 12. stiha. Pavao piše poslanicu svojem sinu u vjeri. Zahvaljujem onomu koji mi je za to dao snagu, našemu gospodinu Isusu Kristu, što me smatrao dostojnim i uzeo me u svoju službu. Mene,
koji sam prije bio hulitelj Boga, progonitelj i nasilnik. Ali sam postigao milosrđe jer sam djelovao iz neznanja, kad još nisam imao vjere. I to preobilna bijaše milost našega gospodina zajedno s vjerom i ljubavlju kojima je korijen u Kristu Isusu. Sigurna je riječ i zaslužuje punu vjeru. Krist Isus dođe na svijet da spasi grešnike. Od njih sam prvi ja, a postigao sam milosrđe upravo zato da na meni prvome Krist Isus pokaže svu svoju strpljivost za primjer onima koji će vjerovati u njega da postignu život vječni. Kralju vjekova, besmrtnome, nevidljivom, jedinom Bogu, čast i slava u vijeke vjekova. Amen. Pavao se obraća svome sinu u vjeri Timoteju. I ono što mu govori jest u stvari od čega ga je Bog izbavio. Znate, kada promotrimo Pavlov život prije njegovog obraćenja, onda možemo vidjeti ovo, da je bio hulitelj Boga, da je smatrao da služi Bogu, smatrao je da sve što radi, da radi ispravno. I sve što je radio, radio je u ime onoga Boga kojega je štovao. A ipak na svojem putu je činio grijeh. Ipak je na svom vlastitom putu progonio samoga Isusa Krista. I kada razmišljamo o Božoj strpljivosti, ja bih vas htio dovesti ovoga jutra do Pavla. Vidite, Pavao je primjer Božje strpljivosti od prvih dana evanđelja. Pavao je bio taj koji, iako je bio hulitelj, iako je bio onaj koji je podržavao ubojstvo Stjepana, koji je držao haljine onima koji su ga kamenovali, Pavao je i dalje bio dragocjen u očima Boga. Pavao je i dalje bio Božji izabranik. Pavao je bio onaj kojega je Bog izabrao da bi govorio poganima o vjeri u Isusa Krista. Pavao je bio zadnja osoba koja je vidjela uskrsloga gospodina od svih apostola. Pavao je bio onaj koji je imao susret sa Isusom Kristom. I zašto ovo govorim ovoga jutra je da promotrite kontrast Pavlovog života prije i Pavlovog života nakon njegova obraćenja. Vidite, Bog ima strpljivosti za nas. Bog je imao strpljivosti za nas. Mi smo bili hulitelji, mi smo bili nasilnici, mi smo bili mrzitelji Boga. I svaka osoba koja nije doživjela Boga i svaka osoba koja nije susrela Isusa Krista radi jednu stvar u životu i svojim primjerom, a to jest da mrzi Boga i da ne voli ništa što ima veze s Bogom. Sve dok Krist Isus ne dođe i pohodi ga svojim Duhom Svetim i od njega ne napravi novu osobu. Znate, Pavao nije molio molitvu pokajanja ili molitvu spasenja, kako znamo reći u ove moderne dane. Ono što je Bog napravio Pavlu jest bilo ovo. Dok je Pavao išao progoniti crkvu u Damask, milost Bože ga je susrela i milost Bože ga je oslijepila. Milost Bože mu je otvorila oči za evanđelje. Bog ga u jednom smislu nije niti pitao hoće se obratiti, nego kad mu se Krist objavio uskrsli, Pavao nije mogao ništa drugo napraviti nego odgovoriti na tu milost. I znate, crkvo Božja, svaki od nas je takav. Nismo mogli odoljeti Božje milosti jer je bila prevelika za nas, jer je bila nedokučiva. Ja vam ovo jutro želim govoriti o Božoj strpljivosti koja je bila pokazana prema nama i o Božoj strpljivosti koja se dan danas pokazuje prema nama. Svaki naš grijeh protiv Boga zaslužuje smrt, ali u Kristu Isusu, u onome koji nas je otkupio, u onome koji nas je krvlju svojom otkupio, u onome koji nas je posvojio, u onome koji je platio završnu cijenu za naše živote, možemo naći potpunu strpljivost i možemo naći potpunu ljubav. Vidite, u Kristu Isusu je pokazana strpljivost za sve nas. Bog je strpljiv s nama. Bog je strpljiv sa našim grijesima. Bog je strpljiv sa našim životom. Ne znamo do kad i ne znamo do kojega vremena,
ali Bog je strpljiv s tobom i Bog će završiti svoje djelo u tebi do dana onoga kad ćeš izdahnuti svoj zadnji dah. Zašto? Zato što je krvavo platio cijenu za tebe i za mene. Bog ne uzima spasenje tako olako. One koje je izabrao, te je i predodredio. On te uzeo u svoje okrilje. I ono što ja volim ponoviti jest ovo. Bog, u Božoj si ruci siguran, jer je lakše izvaditi zvijezdu iz svemira nego tebe iz ruke Božje. U njegovoj si ruci siguran, jer on je dao sina svojega za tebe. I zato Pavao kaže da je sigurna ova riječ i zaslužuje punu vjeru. Krist Isus dođe na svijet da spasi grešnike. Krist Isus dođe na svijet ne da spasi pravednike, koji su se zvali samo pravednicima, nego ovo dođe na svijet spasiti tebe i dođe na svijet spasiti mene i tebe. On dođe se obračunati sa tvojim i sa mojim grijehom. I zato ova riječ zaslužuje punu hvalu i punu slavu. Jer da je Bog u svim svojim nastojanjima koji je napravio za tebe, zaslužuje čast i zaslužuje hvalu i zaslužuje slavu. I zato vas molim ovoga jutra dok ćemo blagovati Gospodnju večeru, da ne uzmemo je na način da bismo je uzeli sa osudom. Da ne prepoznajemo Krista u ovome blagovanju. Da ne prepoznajemo koja je cijena plaćena za nas. Da ne prepoznajemo da je tijelo njegovo bilo slomljeno na križu. Da je tijelo njegovo i da je krv njegova tekla s križa zbog nas. Zašto? Zato što nas je Otac ljubio. I zato što je Otac sve napravio iz svoje ljubavi prema nama. I znate, na križu Krist Isus je trpio Božju srdžbu za sve nas. Božji gnjev za sve nas. I ovog jutra se spominjemo Božje strpljivosti koja je bila iskazana za nas na križu. Bog je moćan spasiti svakog grešnika. Bog je moćan. Znate, kada Bog ulazi u nečiji život, on ne kuca uvijek da bi ušao unutra. Ja vjerujem ovo, da Bog kada ulazi u nečiji život, kada on odluči ući u taj život, on će napraviti sve kako bi te spasio i kako bi te uzeo za sebe. Ja uistinu vjerujem u to. Vidite, draga crkvo Božja, i oni koji još ne poznate Krista, ja vas želim ovog jutra osvijestiti da svoj pogled usmjerite prema onome koji je trpio za nas na križu. Da svoj pogled usmjerite prema onome kojeg se danas spominjemo. Spominjemo se krvi njegove i spominjemo se tijela njegovog. Spominjemo se križa i cijeloga dijela otkupljenja. Tako da dok blagujete ovu Gospodnju večeru, sjetite se kakvi ste bili. Sjetite se da ste ipak takvi kakvi ste bili okupani u kupelji obraćenja Isusa Krista. Da vas je Bog obratio i da vas je spasio. A ja vas molim, one koji još ne poznaju Gospodina, danas je dan spasenja i danas zavapi njemu. Ne možeš ostati ravnodušan. Danas Bog nudi poziv tebi i meni. I ako nisi u ispravom odnosu s njim, ispravi ga danas. Ispravi ga dok traje još ovaj dan. Ispravi ga dok traje ovaj trenutak. Brat ili sestro, onaj od vas koji možda misli da nije dostojan uzeti Gospodnju večeru, a Duh Sveti mu govori i ukazuje na grijeh koji je počinio. I ako si se pokajao u svome srcu i odlučio da više nećeš činiti isto, nemoj misliti da sad ne smiješ primiti ovu Gospodnju večeru. Ne, ja te upravo potičem suprotno. Primi je u znak oproštenja koje ti daje Bog. Primi je. Bez ikakve osude. Jer Bog te poziva na jedan ponovni susret s njim i na potpunu obnovu života s njime. Braćo i sestre, oni koji nisu kršteni u ime Gospodina Isusa Krista, ja vas molim da ne uzmete Gospodnju večeru, a one koji jesu, molim da ju uzmu sa potpunim poštovanjem i sa potpunim predanjem, znajući da je Krist Isus platio cijenu za vas.
i da vas je otkupio na križu. Ja vas molim da usmerite svoj pogled prema Kristu ovoga jutra i molio bi starješine i đakone da se skupe ovdje ispred, te da uzmu ovo kruh i vino, te da zajedno blagujemo ovo. Na našu vlastitu radost, jer ju je Krist dao nama po križu i po uskrsnuću. Draga crkvo, ja bi isto zamolio tim za slavljenje da dođe ovdje naprijed. Molit ćemo se da Bog blagoslovi ovu blagodat koju imamo ovdje. I da svako srce bude okrepljeno i da svako srce bude oprošteno ovoga jutra. Neka vas Bog blagoslovi. Ja bi molio đakoni i starješine da se skupe ovdje naprijed. Te bi zamolio naša dva brata đakona Damira da se pomole jedan za kruh, a jedan za vino.
ti za križ tvoj, cijenu što si platio, grijeh i sram si ponio, zbog ljubavi i milost dao mi. Hvala ti za ljubav, dlanove probode, u krvi me operi sve, sad sve što
iduća pjesma kaže, pogled dignimo, kraj naš dolazi. Jesus said.
Volim mog kralja.
za ovu pjesmu ćemo prikupiti dobrovoljni prilog. Gdje bismo bili da nije Božje strpljivosti? Si možete to uopće zamisliti. Propadali bismo, a ne bismo uopće bili ni svjesni da tonemo i da živimo u ispraznosti. Ali Bog nas je dohvatio svojom strpljivošću i svojom milošću. I dobro je da to znamo cijeniti, doći u strah o poštovanju, puni poštovanje, kako smo na početku čitali u psalmu 5. To moramo učiti. Još nešto moramo učiti, a to je da postajemo odjek Kristov. Da strpljivost može biti vidljiva u našem životu, da nas Duh Sveti protka tim plodom Duha kao i svim onim ostalim. Petak smo govorili o ljubavi, radosti, vjeri, nadi. Nekome možda treba više samokontrole, nekome blagosti, i Gospodin neka radi u nama i nadalje. Bogu hvala što smo mogli biti dostojni po Kristu i primiti, sjetiti se. Ovo je duhovna tajna. I za duhovne tajne treba nam duhovna inteligencija, u stvari milost Božja, da možemo proniknuti, prihvatiti, odazvati se. I nadam se da tako i činimo. Ja bih još jednom ponovio ono što je Matej već spomenuo. Za sve vas koji znadete o čemu se radi, ali iz nekog razloga odlažete to blago i bogatstvo. Nemojte odlagati. Punom
raširenom rukom, punim srcem, neka se istina prihvati i slijedi, a Bog će vas blagosloviti. Zahvalni smo Bogu da vidimo dio obitelji koji je preko godine negdje drugdje. Vidimo ovdje obitelj Ravlić, brata Krunu i obitelj, Jasnu. Pozdravljamo vas, dobrodošli. Oni su vrijedno radili ovaj tjedan u Orahovici na kampu. Ne znam da li, Kruno, želiš možda reći neku riječ o tome? Dobro. Obitelj Kolarik također, Ivan se tamo smiješi sa svojom obitelji. Dobrodošli. Rahelu vidim tamo također. Svi još koje možda ne uočavam ili izrijekom ne kažem, dobrodošli natrag zajedno obitelj. Znam da sestra Laura ide u Švicarsku, njoj želimo Boži blagoslov kada već bude krenula. I ako neko od vas još ide nekamo i negdje, pođite s Božim blagoslovom. Ja ću danas završiti onaj serijal od 3-4 propovjedi koje smo zadnjih tjedana kazivali o bogatstvu i bogatima, siromaštvu i siromašnima i sve ono što je još bilo povezano s time, a riječ nam Božja kazuje, pomalo je i rijetka tema, ali važna, jer sve što je duhom nadahnuto, bitno je i važno, posebice u vrijeme kad nas Duh Sveti potakne da to malo promotrimo i o tome razmišljamo. Danas ću govoriti nešto o tome što je ispraznost, u stvari dotaknut ću samo dio toga i znadete da propovjednik ili Salomon kazuje o tome. On je puno promišljao o životu, Bog mu je dao veliku mudrost. O mnogim temama je on pod kapom nebeskom promišljao. Došao je da je sve isprazno bez Boga, ali hvala Bogu da mi novozavjetni kršćani znamo da nema ispraznosti sa Bogom. Međutim, ne odlazimo ni u neki fatalizam u smislu da nismo svjesni i određenih situacija gdje se nađemo u teškoćama, u depresiji, malaksalosti, možda nekom umoru ili gotovo beznađu. I čini se da život dobiva neku notu ispraznosti u situacijama kada ne ostvarimo ono što smo htjeli ili se ne osjećamo ispunjeni s onim što postignemo i ostvarimo. Jel vam se to dogodilo? Htio si, ne znam, žarko cijeli život auto i onda si ga kupio i onda nisi nešto baš posebno sretni. Da, dobro je imati novi auto ili što god drugo, ali to te nešto nije ispunilo. Ili si nešto tražio, prema nečemu sezao, puno energije uložio, možda i novaca. Ali onda si shvatio da te to baš ne čini nešto posebno sretnim, možda niti zadovoljnim. U Bibliji nalazimo neke ljude, Božje ljude, koji su u jednom trenutku ili u nekim situacijama bili tako obeshrabreni životom da su čak došli do tog da su poželjeli umrijeti ili su rekli da se bolje nisu ni rodili. Ne znam je li vam se to nekada dogodilo. Možemo biti iskreni, ali ostavimo to konačno iza sebe, pred Bogom. U nekim životnim teškoćama nam se može dogoditi, u nekim životnim borbama ili pritiscima. Bogu zahvaljujemo za onu poruku u srijedu. Sjećate se, vi koji ste bili. Đavo obilazi kao ričući lav, ali mi ne trebamo bježati, mi se trebamo oduprijeti. I Bogu hvala da jamči pobjedu lav Judin, janje Božje. On je već pobjedio, on će nam i dati snagu i ne moramo kukavički uzmicati niti bježati, nego hrabro sa svojim gospodom ratovati. Ali da, bili su u Bibliji neki ljudi koji su došli u teškoće, u životni glib i zavapili su Bogu. Mojsije je rekao, bolje mi je da me smakneš. Jel da, znadete u kontekstu tamo u Brojevima što je sve prolazio. Jedan Ilija, koji je bio sluga Božji, veliki sluga Božji, ali je također se našao obeshrabren, depresivan, činilo mu se da je on jedini koji bitke Božje vojuje, kao da je sam, kao da nema
pomoći. Vi znadete kako je on onda reagirao. Nije drugačije bilo ni sa Jobom, iako je kod njega to bilo veoma dramatično. Jeremija također, prorok. Prorok plača ili plačni prorok. Čak i jedan Jona kojeg je Bog poslao u misiju, sjećate se, i taj dio ću pročitati. Kad je ogranulo sunce, posla Bog vruć istočni vjetar, sunce je palilo glavu Joninu, te je sasvim klonuo. Poželje umrijeti, reče, bolje mi je umrijeti nego živjeti. Zamislite, sluga Boži koji je prvo zbrisao na krivu stranu, ali onda je Bog dao veliko probuđenje jednom velikom poganskom gradu i stotine tisuća ljudi se pokrilo kostriću, zavapilo Bogu i primilo milost. Život donosi zasigurno neke zagonetke i donosi svojevrsna pitanja i povremeno ne znamo odgovore na te zagonetke i na ta pitanja. I želimo znati i želimo vidjeti smisao života, inače smo frustrirani, zar ne? Voljeli bismo u stvari znati odgovor na puno toga. U 6. poglavlju knjige Propovjednika Salomon nam kazuje o 3 životne tajne, ili mogli bismo reći 3 životne zagonetke. Ova prva je bogatstvo bez užitka i tu nekako zaključujem onda i ovaj serijal. Zamislite, radite cijeli život, trudite se, ulažete, štedite, odričete se mnogo toga i onda tamo negdje pred kraj nešto vas pukne, infarkt, razbolite se, postanete invalid ili možda čak statistika i pitate se onda što je sve to, čemu je to vrijedno. Ili dođe neka kriza i proguta novac, događalo se i nedavno na onoj globalnoj razini. I ono što, za što su se ljudi trudili cijeli život, odjedanput se istopi poput snijega. Bogu hvala za darove i darivatelje, to smo govorili zadnji puta. Bogu hvala za spoznaju o darivatelju i spoznaju da ništa nije naše i da mi nismo vlasnici, nego da smo samo privremeni upravitelji. Ali darovi Boži bez darivatelja mogu biti poprilični problem, u stvari postaju idoli, jer oni nas nikako duboko i trajno ne mogu usrećiti i ne mogu zadovoljiti. I zato propovjednik i kazuje o tome i propovjeda ukazujući na Boga i na jedini izvor smisla koji imamo u njemu i kroz njega. Ne znamo da li je ovo neki konkretni primjer koji je Salomon znao lako moguće, jer on je bio kralj, poznavao je puno ljudi i susretao se sa mnogima. Bog je njemu podario i bogatstvo i čast i on želi ovdje reći budi zadovoljan s onim što ti Bog podari, jer to je sav čovjek. I pitanje jeste i odjekuje, iako sam to već postavljao, jesi li brate i sestro zadovoljan? Jesi li zadovoljan u Gospodu, možda još bolje da tako posložim stvari? Pročitat ću 2. do 6. redak 6. poglavlja knjige Propovjednika. Nekomu Bog udjeli bogatstvo i blago i počasti, te ima sve što mu duša poželi, ali mu ne udjeli da u to i uživa, nego uživa tuđinac. To je ispraznost i grdna nevolja. I velim, bolje je nedonošće od onoga koji bi rodio 100 djece i živio mnogo godina, a sam se ne bi naužio dobra, niti bi imao pogreba. Jer je nedonošće uzalu došlo i u tamu otišlo, ime mu je tamom pokriveno. Sunca čak ne vidje niti spozna, a spokojnije od onoga. Pa kad bi takav živio 2000 godina svojeg dobra, ne bi uživao, zar ne odlaze obojica jednako na isto mjesto. Primjećujete da se radi o bogatašu, o čovjeku koji ima puno imanja, koji je bogat, koji ima i veliku obitelj, u Starom Zavjetu imati veliku obitelj je bio jedan poseban, dodatni Božji blagoslov. Ovdje stoji da nema ni pogreba, u stvari ne znači da
su ga ostavili tek tako, nego da ga nisu ožalili. To je također jedna važna stvar u židovskoj kulturi. Rodbina je očito tu bila radi novca, a bogataš je na kraju izgleda ipak bio siromah, jer iako imao puno bogatstva, nije imao mehanizam kako to uživati. Da li je bio bolestan, pa nije mogao uživati. Spomenuo sam već Rockefellera prošli puta, koji je imao ogromne milijarde, ali morao je biti na mlijeku i keksu, jer niš drugo nije mogao jesti. Možda je bio škrt. Ima bogatih ljudi koji su škrti, koji gomilaju, ali ne bi to podijelili i ne bi dali nekome i pomogli. Možda je bio nesretan zato što ga obitelj nije voljela, nije ga poštovala. Postoje takve situacije, ne moraš biti bogat da bi tako bilo. I zasigurno zaključak je bolje nedonošćetu. U to vrijeme u židovskoj kulturi nisu davali nedonošćetu čak ni ime sa svrhom da bi roditelji lakše prežalili dijete koje je prerano otišlo. A mi ne znamo zašto Bog dozvoli smrt djece ili bogatašu ovakvu muku ili što god pod kapom nebeskom na čega što ne znamo, nemamo odgovor, što postavljamo kao pitanje i ne znamo i ne možemo dokučiti. Bogatstvo bez užitka zasigurno je jedna takva zagonetka. A sad, pravo je pitanje i zašto su neki koji imaju dovoljno još uvijek nezadovoljni i nesretni. Pavao nam kaže u Filipljanima 4.11, naučio sam biti zadovoljan. I već sam kazao da nismo rođeni sa genom zadovoljstva, nego to moramo učiti kao i brojne druge duhovne lekcije koje moraju biti odraz naše zahvalnosti Bogu, svijesti i otvorenih očiju srca što je Bog učinio u nama. I to ne možemo bez prisnosti s Bogom. To je također duhovna tajna. Riječ koja se tamo nalazi je autarkes. Grčka riječ koja znači zadovoljan ili sretan ili dostatan, koja u stvari znači nezavisno, sretan ili zadovoljan nezavisno od vanjskih okolnosti ili vanjskih utjecaja. Znači, moje zadovoljstvo nije ovisno o tome da li će me neko lijepo pogledati i zahvaliti mi za nešto, jer ja sam u Gospodu zadovoljan. Moji korijeni su duboko pušteni Bogu na čast, zato što s njim hodim, njega slavim, njega častim, njega štujem. I to je duhovna tajna koju učim i koju mogu staviti po strani, pa ću biti onda nezadovoljno gunđalo, ali Gospod po Duhu Svetome je strpljiv sa mnom i On će me podsjećati. I ako mu dam dovoljno prostora u mome srcu i na teritoriji svoje duše, onda će On raditi na meni tako da i vi znadete da to nije samo pusta priča da ja volim Gospoda, nego ćete to prepoznati, osjetiti, vidjeti i u mom životu. Propovjednik suočava slušatelje sa sigurnošću smrti i sa životnim besmislom ako nemaš Boga. Ali što bi to značilo za nas novozavjetne kršćane? Mi imamo Gospoda. Pa u situacijama doline smrtne sjene, teškoća, koje kakvih depresivnih životnih situacija, Bog je još uvijek uz nas i sa nama. On nikamo ne odlazi. On je vjeran svojim obećanjima kada mi uopće ne razumijemo, ne shvaćamo ili možda ni ne osjećamo. Jer Bog je istina i On nas neće napustiti. Bio nedonošće ili živio 2000 godina, na kraju knjige slijedi onaj zaključak u knjizi propovjednika. Čujmo svemu završnu riječ, boj se Boga, izvrši njegove zapovjedi, jer to je sav čovjek. Jer sva će skrivena djela bila dobra ili zla, Bog izvesti na sud. Tako je to starom zavjetu bilo. Bogu hvala da mi novozavjetni kršćani znamo da
ne idemo na sud, nego prelazimo iz smrti u život vječni. Da, bit će onaj Kristov sud i on će dati nagradu svima onima koji iskreno sa čistim motivima njega služe i žive ovaj prolazni život. Bogatstvo bez užitka je jedna stvar, međutim druga misterija ili druga zagonetka jeste od 7. do 9. retka, a to je posao bez zadovoljstva. Čovjek se trudi samo da bi jeo, a želudac njegov nikada se nasiti. Jer po čemu je mudrac bolji od luđaka i što reći o siromahu koji se umije držati pred ljudima? Bolje očima vidjeti nego duhom lutati i to je ispraznost i pusta tlapnja. Nakon slike bogataša propovjednik spominje i kazuje o siromahu. I ni jednom ni drugom apetit se ne može trajno zadovoljiti. Koliko god se danas najeli, sutra ćete ili preksutra opet biti gladni, zar ne? Ali nije problem ovdje ni u radu, nije problem ni u jelu, nego je pitanje smisla. Zašto živimo? Zašto sam ovdje? Koje je moja bit? Koja je svrha moga života svih ovih godina koje Gospod nama podari? Kaže jedan grčki filozof Plutarh, nemoj pustiti pticu iz ruke za onu na grani. Misleći, imati je bolje manju viziju, manje bogatstva, manje snova i biti zadovoljan, nego pucati na veliko i ostati nezadovoljan. I to ne znači da sada znači da bi trebali limitirati viziju ili da smo protiv velikih planova, velikih želja ili ambicija, nego se radi o tome da sve što činimo, sve što želimo, bude motivirano slavom Božjom, a ne našim sebičnim motivima. O tome smo čitali iz Jakova prošli puta. Pravo zadovoljstvo jeste zadovoljstvo vršiti volju Božju. Ali to je takva također duhovna tajna da nam se čini vrlo često da se mi bojimo reći budi volja tvoja. Jer ko zna što će se Bog sjetiti? Jel' tako? Jel' da je tu ponekad nesiguran teritorij? Nemamo uvijek dovoljno ljubavi, nemamo uvijek dovoljno poimanja i shvaćanja te Božje milosti prema nama i onda se bojimo da nas Bog neće zaskočiti negdje i nešto nam uzeti što mi ne bismo htjeli dati. Ali njegova volja je najbolja stvar koja nam se može dogoditi, reći ću to uskoro na kraju. Tek tu nalazimo bogatstvo sa užitkom, tek tu nalazimo svaki posao koji radimo sa zadovoljstvom. Ja znam da nije lako ni našoj djeci dok sada upisuju škole, fakultete, vama koji ste već završili pa morate ići negdje drugdje da bi došli do posla i nekog novca i životnog samoodržanja. I hvala Bogu ako u tome nije neka pohlepa nego potreba, ali zasigurno Bogu ostajemo vjerni i razumijemo da tek užitak pravi bude tada kada si u njegovoj volji, kada si tamo gdje te on želi imati. 16. psalam kaže na samom kraju, u 11. retku molitvi, pokazat ćeš mi, Gospode, stazu u život, puninu radosti pred licem svojim, sebi s desna, blaženstvo vječno. Puninu radosti nam Gospod želi dati, ali i to je također duhovna tajna. Kao što je život u izobilju koji Bog nudi. Da li mogu reći do kraja da sam spoznao tu tajnu i sam? Ne, još moram učiti. Iz dana u dan je novi izazov. Nekad se ne znam ni snaći u svemu, ali od toga ne odustajem. Jer vjerujem, Bog će mi pokazati stazu život, puninu radosti pred licem svojim i blaženstvo vječno. I treće, s time ćemo zaključiti, je tajna koju Salomon kazuje, ne samo da je to bogatstvo bez užitka, posao bez zadovoljstva, nego također i pitanja bez odgovora. Život je, čitamo ovdje, isprazan za prve dvije kategorije ljudi
I ako samo tražiš sreću, onda postaješ bijedan. Ali ako tražiš ostvarenje Božje volje, onda u tom procesu Bog tako promijeni naše srce da se veselimo ostvarenju svega onoga što je On zamislio. I tada tek nalazimo pravu sreću. Vi znate da ljudi u svijetu čeznu da budu sretni. I traže sreću na tako pogrešnim mjestima, pa i mi smo tako tumarali, zar ne, da ne ispadne samo tamo netko to čini. I mi smo, da nije Božje milosti, još uvijek bi mislili kak smo sretni što smo se napili na nekom kirvaju ili ne znam što činili. Bogu hvala da to više ne moramo i nećemo raditi, jer smo našli trajni izvor užitka u Bogu kroz njega i to neće nikada razočarati. Ovdje na kraju Salomon govori o još jednoj kategoriji, pročitat ćemo sada retke. Oni koji su zalutali u ispraznosti i traže odgovore na sve, i sretni su samo kad imaju sve odgovore. Poslušajte što on kaže u 10. do 12. redku. Što je već bilo ima ime i zna se što je čovjek i on se ne može parbiti s jačim od sebe. Što više riječi, to veća ispraznost svega i koja je od toga korist čovjeku. Tko zna što je dobro čovjeku u životu njegovu za ono malo dana koje tako isprazno živi, koji mu prolaze kao sjena. Ko će kazati čovjeku što će biti poslije njega pod suncem? Pazite, ne govori se ovdje da je loše tražiti smisao. Naprotiv, pa knjiga Propovjednika je upravo zbog toga i napisana. O razmišljanju o smislu života. Nije grešno ispitivati, nije grešno biti ljubopitljiv, znatiželjan, tražiti odgovore. Ali, braćo i sestre, u tome nije naša sreća. Uostalom, trebamo prihvatiti da neke stvari su iznad nas. Znate kako kaže psalmista, Gospode, jel da ne težim prema stvarima koje su iznad mene. Neke stvari ostaju tajna i ostaće tajna vjerojatno do kraja života, ali nas ne smiju ljutiti, jer naše neznanje ne smije biti izgovor za nevjeru. To je poanta. Naše neznanje ili neimanje svih odgovora zašto mi se Bože ovo dogodilo ili zašto daš ovo ili ne daš ovo ili zašto je ovako ili onako ne smije biti zapreka na našem putu. A vrlo često to može postati. Jer mi ne živimo od obećanja, od objašnjenja. Mi smo ljudi vjere koji živimo iz dana u dan po vjeri. Pravednik će moj živjeti po vjeri, kaže jedan prorok. Job postavlja pitanja, Fedor je neki dan rečinec kada je propovjedao prije 2-3 srijede, spomenuo da je neko brojao, ne znam, 80-ak ili koliko pitanja koje Job u svojoj velikoj muci imao i postavljao Bogu i Bog onda odgovara i fantastično djeluje u njegovom životu i ne odgovara ni na jedno pitanje. Ali dodiruje bit stvari, ono središte, živac, srce. Job vjeruje Bogu. I mi smo pozvani da vjerujemo Bogu i kad ne vidimo, kada ne znamo, kada uopće ne razumijemo. Bog ne odgovara jer neće nas ozdraviti i riješiti našu muku objašnjenje, nego Božje obećanje, njegova milost i njegovo djelovanje na nama. Naše pouzdanje u Boga će promijeniti situaciju po Božjoj volji. Vi znate, kad dođete na rengen, rengen vam učini što? Uslika vas, jel da, unutarnje organe, kosti, što god. Ali to vam ne rješava dijagnozu. To vam samo pojašnjava što se događa u vašem tijelu, koju eventualno terapiju bi trebali, ali terapija je nešto drugo, ne rengen. Tako isto i u našem životu. Kad imamo stvari koje ne razumijemo, vjerujmo Bogu. Evo nekoliko, i s tim ću zaključiti, nekoliko pitanja na kraju koje su sadržane ovdje u ova tri retka, koje ljudi najčešće postavljaju, vrlo često i mi kršćani. Prvo je, što će biti, bit će. Neka vrsta fatalizma. Zašto donositi uopće neke odluke u 10. poglavlju? Što je već bilo, ima ime. Sve što postoji, ima ime. Bog je
nadjenuo, čovjeku je dao također da nekim životinjama nadjene imena, ali drugim riječima puno toga je zadano. Tama je tama, svjetlo je svjetlo, Adam je čovjek od praha i vratit će se u prah na kraju svojih dana, ali mi nismo skloni kao vjernici takvom fatalizmu. Mi smo suradnici Božji. Mi smo ljudi koji se pouzdaju u očevo vodstvo. Imamo slobodu, samo tu nemojmo zaglibiti u neku iluziju i narušavati tu slobodu. Kaže Ivan u 17. poglavlju, spoznati tebe, kaže što je vječni život, spoznati tebe, jedinog pravog Boga i onoga koga si ti poslao. Prema tome, što će biti, bit će. Da, to je u Božjoj ruci. Ali to ne znači da sjedimo prekriženih ruku i ne surađujemo s Bogom, ne vjerujemo, ne molimo, ne očekujemo, znajući da je Bog dobar i da nas čuje. Drugo je, možeš li se parbiti s Bogom? Mi trebamo reći, Bože, budi volja Tvoja. I tako kažemo, tako nas Isus uči u molitvi Oče naš. Budi volja Tvoja. Da li smo svjesni te dubine kada tražimo tako nešto? Neka bude po Božjem. Zašto bi se protivili? Zašto bi se parbili s Bogom? Zašto bismo odbijali prihvatiti Božju volju? Jer to nije nešto negativno, nije teško. Nekad može biti teško, ali znate šta? Forsirati svoju slobodu nije sloboda, već je ropstvo. U Rimljanima 1 nam se spominje da je najgori sud koji čovjek može imati kada Bog prepusti čovjeku da bude po njegovu. I znate onda na kraju prvog poglavlja što sve stoji, kako je kad je po naše. U neki čor sokak možda uđeš i sam zato što izbjegavaš Božju volju i misliš da bolje voziš svoj život nego kada je on za volanom. I ako je to svjesno, ako je to namjerno, onda se valja pokajati i prepustiti volju Božju. Ona je dobra za tebe. Ovo sve drugo možemo zalutati u nekom čorsokaku. To ne znači da mi prijetimo Bogu kad ga pitamo i razgovaramo s njim, ako ga volimo i ako mu se želimo podrediti. Ali se nema potrebe parbiti sa Bogom. Treće je, što vrijedi puno pričati. Da li mijenja to nešto? Mi znamo već, Salomon kaže, obilje riječi ne biva bez grijeha. I ako nemamo pametnija posla, nekad je bolje i šutjeti. Ali neki razgovori nas dovode bliže Bogu. Neki razgovori nas odvode dalje od Boga. I mudrost je prepoznati koji su to razgovori koji nas dovode k Bogu i koji su to koji nas odvode dalje. Ali najvažnije je razgovarati sa Bogom. To On želi i zato je važna preporuka, pričaj s Bogom. Pričaj s njim. I ako ne dobiješ odmah odgovor, pričaj s njim. On te čuje. Četvrto pitanje je, tko zna što je dobro čovjeku? Pa Bog zna. Ako nitko ne zna, ako sam ne zna što je dobro za tebe, Bog sigurno zna. I mudar je onaj koji uzme dovoljno vremena da čuje što Bog kaže. Pričaj s Bogom, ali oba uha načuli kada ti On govori. Amen. Bog govori i danas. Samo je pitanje da li smo mi pomazanih ušiju da ga čujemo. I zadnje je, zna li itko što slijedi? Tko će kazati čovjeku što će biti poslije njega pod suncem? Nitko ne zna budućnost i to samo zna Bog. I mi se ne moramo zamarati špekulacijama i detaljima što će biti poslije nas, ali onu bitnu stvar koju trebamo znati ne moramo tumarati u mraku. Znamo odakle smo, znamo kome vjerujemo i kamo idemo. I Bog će dati onda smisao tamo gdje je besmisao ili ispraznost, daće snagu tamo gdje je slabost, daće vjeru tamo gdje je nevjera. Tražite najprije kraljevstvo Božje, kaže Isus. Neko je rekao, toliko smo bogati koliko bi bili vrijedni da ostanemo bez novca. Zamislite,
kako bi to izgledalo da ostanete sutra bez ikakve kune? Koliko biste bili vrijedni? Da li biste isto toliko bili vrijedni bez obzira da li imate sad milijune, ili bi ta vrijednost jako pala? Jer karakter je važniji od pozicije i mudrost od imanja. Zato je karakter, a ne okolnosti, ono što nas dovodi do zadovoljstva. Kad nas Bog oblikuje i kada od nas izgrađuje ljude kakve želi imati. Izreke 13.7. Netko se gradi bogatim, a ništa nema. Netko se gradi siromašnim, a ima veliko bogatstvo. Još jedna izreka. Nagrada je poniznost i strah gospodnji, bogatstvo, čast i život. I zaključuje u jednoj od izreka, tamo u 27. poglavlju, mudri Salomon i kaže, jer blago ne traje do vijeka. Blago onome, kaže Isus, tko vrši volju Božju. I na kraju samo možemo reći, gdje ti je blago, tu će ti biti i srce. Pa neka nam Gospod pomogne da, razmišljajući o Božjoj riječi i o njegovim napucima, dođemo do važnih zaključaka. I kada nemamo možda svih odgovora, neka bude blago tamo gdje je srce, ali ne u kunama, ne u ovom prolaznom, nego u Kristu. On je naše blago, on je naša dragocjenost, on je naše bogatstvo. I onda kada i umremo, i tko umre, i kada umre, živjet će po Isusu Kristu. Pomolimo se. Nebeski Oče, tebi zahvaljujemo da ne moramo živjeti u ispraznosti. Hvala ti da si nam se otkrio i da si ti put, istina i život. I u onim danima kada moje braće i sestre prolaze teškoće, depresije, malaksalosti, ti budi njihova jakost. Ti budi njihova snažna tvrđava kojoj se utječu i pomozi im da reagiraju, da se odazovu na tvoju ljubav, na tvoju strpljivost, na tvoju milost. I doista, želim sa svima nama da naše blago bude tamo koje će biti otkriveno tek u Kraljestvu Nebeskom i gdje ga ništa neće moći umanjiti niti uništiti. Ovo blago koje si nam podario i sve darove koje imamo, taj da velikodušno možemo dijeliti i tebe proslaviti. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen, jer On, u njemu je sve ispunjenje svega. I uistinu nas prom njega sve ispraznost. Draga crkvo, ja vas ostavljam, evo, uistinu s tim mislima i želim vas samo još napomenuti da večeras neće biti bogoslužja, naime u kolovozu nemamo bogoslužje večernje, prve nedelje u mjesecu. Neka vas Bog blagoslovi, On koji je ispunjenje svega i čežnja vjekova. Amen.